Pa gledaj, u suštini svaka franšiza ti se svodi na tri osnovna elementa. Broj jedan ti je brend. Znači ti dobivaš prava za radica sa, sa tim brendom koji je već, ajmo reći, etabliran na tržištu, koji je dokazan i tako da. dalje. Zajedno sa njim dobivaš kompletni vizualni identitet, sve standarde i tako dalje. I moram ga točno tako napraviti prema tvojim uputama, tako. od interijera, što Tako, znači imamo ti knjige standarda za arhitekturu, za vizualni identitet za komunikaciju i tako dalje. Ideš, Miško, A, dobro. To radiš samo zato jer daješ ono što je dokazano. Da. Znači da čovjek ne luta bez veze i tako dalje i zbog toga se u ovom slučaju tvoja investicija u, ovaj, u, u takvu jednu franšizu, biti smanjuje se rizik. Jer ne moraš testirati nešto što ne znaš da li će proći. nego investiraš u nešto što sigurno već prolazi na trvištu. Uh -huh. Druga stvar koja ti je bitna, ti je cijeli muhao. Znači, to ti je srce svake frašize. Znači, na to se sve svodi. Aha, ok. Koji krumpir, po kojoj cijeni, kak, na kojoj lokaciji prostor, uh, koja oprema unutra, daj, zna, ko, koja rasvjeta, koja vide u ovoj stolici, sve se mora znati. Svaka receptura od svakog umaka, kako se radi promocija. Evo, ne znam, ovi leci što sam ti sad ispričao, koji je jedan od elemenata. Da, da. Uh, I tako dalje, i tako dalje. Znači, obično jedan dio tog suporta dobivaš u onome što se zove operations manual, znači imaš jedan playbook gdje ti to sve napisano, objašnjeno fotografije, videe i sve, tako dalje. Da, da. Drugi dio ti je obično ovaj, vezan uz takozvani franšizni trening. Uh -huh. I obično ti taj franšizni trening ide iz dva dijela, znači prvo biš uh, išao na nekakvu postojeću surfnet ride lokaciju i prvo je par dana tamo sa nekakvim postojećim franšizerom. Evo primjerice, ove godine smo otvorili Saudijsku Arabiju. Ja sam prošle godine u ovo vrijeme, taman našeg franšizera iz Saudijske Arabije, vodio u Njemačku. I on je provio par dana u Njemačkoj sa našim uh, franšizerima iz Njemačke, na eventima, na ome, na onome, gdje su mu pokazali sve. Od toga kako se čisti friteza, do kako se poslužuje, kako, kako, kako skladištiti i tako dalje. I on je već tu dobio vrlo jasnu ono, okvire, operacija, svih kako. Da, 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 Drugi dio treninga je obično kad ti kao franšizer si spreman za otvoriti svoj objekt. Znači, našao si lokaciju ili event ili koji koje informacije uzeo i tako dalje. I onda naš tim dolazi kod tebe i taj kritični dio početka poslovanja smo uz tebe i, i, i ono, pomognemo ti x dana i tako dalje da prođu sve te kritične ono, ovaj, točke i tako dalje i onda nakon toga bit ćeš dalje sam. Uh -huh. Znači, brand, know-how, treća stvar je support. Znači, nakon što si ti operativan i sad ti radiš i tako dalje, vidi, bilo što da ti zapne ili tako dalje, imaš koga za naziv. Uh -huh. Znači, sam koliko je teško kad pokreneš posao i sad, u neko si sa no, i sad, staj, di, kamo šta. U slučaju franšize uvijek imaš tog principala, nazvaš, je slušaj, kako ovo ili kako da. ono. Čak i ne samo taj dio, nego i element R&D-a, znači ne moraš se ti izazvat sa time, nego obično principal je taj koji, ne znam, novi proizvod, novu promociju ovo, istestira kod sebe, da, da vidi kako funkcionira, standardizira, pošalje franšiznoj mreši. Sve napravljamo s razlogom Da. Tako da, mislim, to ti otprilike tako nekako izgleda. Ne? E, suština svega toga ti je